Bismillahirrahmanirrahim. U ime Allaha milostivog, samilosnog, neka je neizmjerna hvala uzvišenom Allahu i neka je Allahov blagoslov i mir na Muhammeda sallallahu alaihi ve sellem, na njegovu časnu porodicu, plemenite ashabe, uzorite šehide i na sve one koji ih u dobru slijede do sudnjega dana. Čovjek na ovom svijetu na određene stvari ne može uticati, a naravno da ostatak svoga života ima slobodu izbora. Ono što ne možemo birati jeste mjesto gdje ćemo se roditi i vrijeme kada ćemo se roditi. Ne možemo birati roditelje i to nam uzvišeni Allah određuje, kao i rodbinu. I rodbina je Allahova odredba, tako da ono što dobijemo, to je dio dara od uzvišenog stvoritelja i naravno odgovornost da prema roditeljima, braći i sestrama, prema rodbini dobročinstvo činimo, da se na najljepši način prema njima ophodimo i da nastojimo u svome životu što ljepše odnose po pitanju rodbine postići. Ali ono što biramo svojom slobodnom voljom jesu prijatelji s kojima ćemo provesti dio svog dunjalučkog života. Koliko je značajno da u svome životu izaberemo lijepo društvo, govori nam predaja od poslanika sallallahu alejhi ve sellem u kojoj kaže: čovjek je u vjeri svoga prijatelja, falyanzur ahadukum man yukhalilu, i neka svako od vas gleda s kim će prijatelj biti. Zbog čega je to toliko bitno i važno? Velika je blagodat koju nam uzvišeni Allah daje, vrijeme koje imamo provesti na dunjaluku, i velika je blagodat ako to vrijeme znamo lijepo iskoristiti u lijepom društvu sa lijepim sadržajima i aktivnostima, i ako uspijemo svoj dunjalučki put ili dunjalučki život iskoristiti za ono što će nam priskrbiti sreću i uspjeh i na ovome i na budućem svijetu. Od malih nogu, već u osnovnoj školi, stičemo određena prijateljstva i na našim prostorima je izreka da je od kolijevke pa do groba najljepše đačko doba. Ta prijateljstva traju dugo, jer se sjećamo svoje generacije i kažemo za nekoga da je naš školski prijatelj. Period srednje škole je još interesantniji, jer i tadašnja prijateljstva dugo traju i znaju biti presudna u odnosu na to šta će čovjek kroz život kasnije činiti ili čime će se baviti, jer tada na izvjestan način se kod nas formira dio onoga što želimo u životu biti, i tada u stvari donosimo odluku oni koji će studirati, šta će studirati, a oni koji će se baviti nekim poslovima, šta će raditi. Nakon srednje škole, oni koji su na studiju, ta prijateljstva posebno su upečatljiva i snažna, i tada u stvari se već čovjek trajnije formira kao ličnost, a pogotovo kada završi fakultet i kada se uključi u određene aktivnosti, bilo da su dakle i muškarac i žena, to je izbor koji s Allahovom pomoći najčešće ostaje do kraja života. Prijateljstva koja formiramo dobrim dijelom utiču na naše ponašanje. Šta je to što volimo, a šta ne volimo? Kakve navike imamo? Kroz druženja ili kroz prijateljstva, onda uspijemo da i porodični život i aktivnosti na poslu i mimo njega uskladimo sa onim što smatramo da je za nas bitno i važno. Zato je izbor prijatelja toliko bitan, jer ako izaberemo lijepo društvo, ako izaberemo one koji su pametni, one koji su aktivni, ažurni, one koji razmišljaju o tome kako će što više dobra učiniti,
onda smo i mi motivisani uz njih. Čak nekada i ako nemamo mi volju, ali kada vidimo svoje prijatelje da su doista agilni u onome što je dobro, onda i mi uz njih isto tako budemo aktivni. U suprotnom, ako imamo loše društvo, društvo koje provodi vrijeme u igri i zabavi, nažalost ima puno onih koji su zbog lošeg društva navikli se i da konzumiraju alkohol. Mnogi su otišli i dalje da konzumiraju drogu. Ima puno onih koji su sa lošim društvom stekli i loše navike, da su otišli u nemoralan način života i to je uzrokovalo njihovu propast i na ovome i što je najgore i na budućem svijetu. Puno je primjera onih koji nisu bili zainteresovani ni za vjeru, nisu bili zainteresovani ni da svojim roditeljima dobročinstvo čine, ali su nakon toga što su se upoznali sa finim osobama, što su stekli lijepe osobine i navike sa njima, promijenili sa Allahovom pomoći svoj način života i promijenili svoj odnos. Dakle, evo, povezujemo sa onim što smo na početku kazali, svoj odnos i prema onima koje nisu mogli izabrati u životu, a to su roditelji, rodbina, i da su, hvala Allahu, prema njima uspostavili lijep odnos, ali što je najvažnije, promijenili su svoje živote nabolje. Zato je bitno biti u lijepom društvu. Zato je važno da svako od nas izabere sebi prijatelja s kojim će dragocjeno i nepovratno ovo svjetsko vrijeme provoditi onome što je dobro, jer onaj kome Allah uzvišeni bude gospodar i prihvati ga i bude mu zahvalan, onaj ko Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem uzme za najboljeg uzora i onaj ko se potrudi da mu Kur'an bude knjiga koju će svakodnevno učiti i iz nje pouku crpiti, onaj ko bude sa lijepim društvom u džamiji vrijeme provodio i na lijepim mjestima iskoristio svoje ovo svjetsko vrijeme, bit će sretan i uspješan i bit će sa njima i na budućem svijetu. Jer ovo je vrlo bitno da zapamtimo, da onoga koga smo volili na ovom svijetu, sa njim ćemo biti i na budućem svijetu. U suprotnom, onaj ko izabere društvo koje misli da je na ovom svijetu najbitnije da se igraju i zabavljaju i u svemu vide samo to, oni će u i dijelu ovog svjetskog života, nažalost, shvatiti koliko je i alkohol, i nemoral, i psovka, i krađa, i sve negativne osobine, koliko će biti uzrokom njihove propasti i na ovom svijetu, a što je najgore, dakle, onaj ko bude uzeo sebi loše društvo na ovom svijetu, nažalost, sa njim će biti i na ahiretu. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem nam je želio svako dobro i podučio nas je da biramo sebi prijatelje, podučio nas je da samo društvo izuzetno puno ostavlja traga na pojedinca i mi svakodnevno i razgovaramo i aktualiziramo određene teme, zato ako smo u lijepom društvu, onda će i govor biti lijep, onda će i djela biti lijepa, onda će i zadovoljstvo u našim dušama biti prisutno. Zato je i važno da izaberemo svojom slobodnom voljom sebi lijepo društvo sa kojim ćemo, ako Bog da, provesti i vrijeme i na ovom svijetu, a sa kojima će nas uzvišeni Allah i nastaniti u džennetu na budućem svijetu. Ja Allaha molim da nam podari snage da uvijek između dobra i zla izaberemo ono što je dobro, između dobrog i lošeg društva, da uvijek izaberemo dobro i da to bude sebeb našeg spasa i na ovom i na budućem svijetu. Amin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.